kako bi ublažila i klinski strujni udar na, na standard građana. Dakle, paket mjera je sveobuhvatan, on obuhvaća pomoć i gospodarstvu, pomoć svim građanima, posebno cilja, određene mjere ciljaju na pomoć građanima koji su socijalno ugroženi i jedan dio paketa mjera pogađa i da pomogne poljoprivrednicima. Dakle, to je jedan sveobuhvatan međuresorni paket koji se duže vremena priprema upravo kako bi obuhvatio sve ove kategorije koje sam sad navio. Kad govorimo o voucherima, hoće li veći obuhvat ljudi biti i hoće li se oni povećati u iznosu i kojem? Evo, ne bi sad danas u detaljima, zato što će sutra biti prezentacija Vlade u NSK, mislim da će biti 10 sati, da će biti, prikazat će se prezentacija sa sveobuhvatnim, dakle, sa svim detaljima tog paketa, tako da sad ne bi iznosio niti jedan detalj, nego to je dobro. Dobro, spuštali se PDV na